I na području općine Gračanica, nakon strahota i genocida u Srebrenici, holandska vlada je u nekoliko mjesnih zajednica sagradila po 5-6 kuća u koje su smještene po 2 prognaničke porodice. Smještene i kako vrijeme odmiče, skoro pa zaboravljene. Nadomak Gračanice u Lendićima je sagrađeno 5 kuća. U 5 kuća 10 porodica. Kako kažu, ne žive, nego čekaju. Za sve ove godine više ni oni nisu sigurni šta čekaju. Da li povratak ili odlazak. Kažu, prošle su godine. A kad se okrenu oko sebe, kao da nije prošla ni minuta. Njima se ništa nije promijenilo. Uglavnom, i dalje se samo čeka. A vrijeme kad se čeka, kao da stoji. 5 kućica ima po 2 sprata, znači po 2 porodice u kući, po jednoj. Ima djece, to 4 ili 5 idete odavno. Troje ide u školu. Troje u školu ide. U mene ima srednji, drugi srednji ide to i on isto. Povratak, svi mu se nadaju, ali kako vrijeme prolazi, čini se da im je sve dalji. Porušeno sve, popaljeno, eto. Nema ništa, eto, do temelja, sve porušeno. Ja izgubila 2 sina, čovjeka izgubila, oca, 2 zeta, amiđe, tetiće, sve pogubila, eto. Nemam eto nigdje nikoga, živim još uz ovo dijeta još i... Nemam eto nigdje nikoga više. Porušeno je tamo sve, povratka nema, eto. Živimo onako kako ko snalazite, neko malo penzije ima, neko eto, snalazi se kako ko zna i umije. Šta ćeš eto? Na Lendićima, u holandskim kućama, godine prolaze, a vrijeme stoji. Uglavnom, ovdje se i dalje samo čeka.